Draga braćo, cijeni vjernici, evo smo se danas ovdje okupili kako bi shvatili našu sestru i majku na vječni put. Ono što želim da vam kažem i mislim da će vam biti radosna vijest, jeste da je okončala svoj život sa ovog dunjaluka u zikru i istigfaru Gospodaru nebesa i zemlje. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem za takvo okončavanje života je obećao nagradu džennet. Sa druge strane moramo biti strpljivi, ja i moja porodica, da ne bismo izgubili nagradu koju je on uzvišeni obećao. Što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem hadisu al-Kudsiju, je Gospodar nebesa i zemlje nam donosi radosne vijesti i kaže: kada svom robu usmrtim voljenu osobu, pa se on strpi na tome, nagradom je džennet. Ona je unijela svetlo u moj život i danas unosi svjetlo u moj život. Bit ću ko Bog da inša Allah strpljiv radi nje, radi samoga sebe, radi nagrade koju nam Allah te bareke od tada obećao, i pokušat ću ako Bog da inša Allah, mada neću znati kao to ono što je znala, da svoju djecu odgajam na način kako se ona neće u kaboru zastiditi nas, i da inša Allah sve ono što budemo radili na polju dave, na polju Allahove te bareke od tada vjere, da inša Allah ona u tome ima udjelu i da se susretne se Gospodaru nebesa i zemlje, a da ispred sebe nađe ogromna brda dobrih djela, gdje će ako Bog da inša Allah to biti prekretnica za njeno ljepše, i ako Bog inša Allah da nas Allah te bareke od tada sastavi zajedno u džennetu. Svjedočim da je i Allah je svjedok, svjedočim da je bila muđahid na Allahovom putu, dobra supruga koja za 11 godina nije uspjela da me iritira u negativnom smislu, da moram se ponašati na način kako to ne dolikuje vjernicima. Zadovoljan sa njenom vjerom, zadovoljan njenim ponašanjem, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: onaj koji je zadovoljan sa svojom suprugom, a pred sebi nagradi je žena.